U posljednje vrijeme mnogo slušamo o zamrzavanju cijena i kako to može pomoći građanima i njihovom kućnom budžetu. No što to zapravo znači i kako zamrzavanje cijena možemo iskoristiti kako bi se naš kućni budžet što sporije topio? Što zapravo znači zamrzavanje cijena? Ono što kolokvijalno zovemo zamrzavanjem cijena zapravo je dio mjera kontrole cijena određenih proizvoda i kategorije proizvoda u trgovini na malo. Cilj mjera je pomoći potrošačima da lakše planiraju svoj budžet i ne osjete nagle skokove cijena osnovnih namirnica. Taj popis sad broji 70 proizvoda i uključuje artikle u svim prehrambenim kategorijama. No, postoji kvaka. Zamrzavanje cijena ne znači da se svaki proizvod iz zamrznute kategorije mora prodavati po ograničenoj cijeni. Za novih 40 proizvoda koji su dodani na popis ove veljače, trgovci su dužni osigurati najmanje jednu vrstu artikla. U praksi to znači da će trgovine jednu vrstu čokolade za kuhanje, na primjer, morati prodavati po zamrznutoj cijeni, dok ostale čokolade za kuhanje u ponudi mogu biti i po višoj cijeni. Ako se slučajno proizvod po nižoj cijeni rasproda, obaveza trgovca je drugi takav proizvod ponuditi po zamrznutoj cijeni. Pa kako da onda znamo koji se proizvodi prodaju po punoj cijeni, a koji po zamrznutoj? Trgovine će imati obvezu u poslovnici na web stranicama istaknuti popis odabranih artikala s pripadajućom maloprodajnom cijenom. Kako iskoristiti zamrzavanje cijena za kućni budžet? Planiranje tjednog jelovnika uvijek je dobra ideja jer kupujemo više planski, što znači da i više hrane iskoristimo i manje namirnica bacamo. No sada u planiranje tjednog jelovnika možemo uvesti još i jednu stavku. Korištenje namirnica s ograničenim cijenama. S obzirom na to da je riječ o 70 proizvoda i to osnovnih i popularnih namirnica poput brašna, tjestenine, mlijeka, piletine, oslića, ovo uistinu ne bi trebao biti težak zadatak, a značajno može pomoći da se hranimo bolje, zdravije i jeftinije. Kupovina na veliko. Razmišljajmo unaprijed. Ako je moguće, kupujte veće količine proizvoda s fiksnom cijenom. Na primjer, brašno i ulje možete skladištiti duže vrijeme, a mnoge druge namirnice možete zamrznuti ili ih na neki drugi način prezervirati. Kupovanje u većim količinama i velikim pakiranjima uvijek je dobar način za uštedu, a pogotovo vrijedi kod zamrznutih cijena. Pratite tjedne akcije i promocije. Treba imati na umu da se zamrznute cijene ne odnose na proizvode na popustima, što znači da neki proizvod na popustu može imati nižu cijenu od proizvoda koji ima zamrznutu cijenu. Uspoređujte cijene proizvoda. Znate li da zamrznuta cijena ne znači i najniža cijena? Samo zato što su odlukom vlade određene najviše prodajne cijene za neki artikl, to ne znači da se isti proizvod ne može prodavati i po nižoj redovnoj cijeni. To je pogotovo točno kad je riječ o trgovačkim robnim markama koje u startu imaju niže cijene od brendiranih proizvoda. Pronađite omiljene trgovačke robne marke. Nastavno na prošli savjet, predlažem da se upoznate s konceptom trgovačkih robnih marki, proučite ih i nađete svoje favorite među njima. Iznenadit ćete se koliko novaca možete uštedjeti kupujući artikle pod trgovačkim robnim markama, neovisno o zamrzavanju cijene. Mnogi proizvodi koji se kriju iza trgovačkih brendova su visoko kvalitetni i od poznatih proizvođača. Tome smo posvetili i cijeli jedan video, a poveznicu možete naći u opisu ovog videa. Idemo u lov na niže cijene. Hajmo napraviti mali eksperiment. Idemo vidjeti koliko proizvoda mogu naći za 1 minutu po cijeni nižoj od one zamrznute. Šunka u ovitku. Praktički isti proizvod, a vrlo različita cijena. Kiselo vrhnje. Čak 2 eura niže od zamrznute cijene. Maslac. 50 centi manje, ali broji se. Pene tjestenina, 10 centi manje, a veće pakiranje. Deterdžent za ručno pranje posuđa. Umjesto 500 ml deterdženta zamrznute cijene mogu dobiti više od litra deterdženta u redovnoj prodaji. Mljevena kava. Za 6,79 €, koliko je zamrznuta cijena, mogu kupiti gotovo 8 ovih pakiranja od 100 grama.
Zamrzavanje cijena hrane može biti velika pomoć za kućni budžet, ali kao što smo vidjeli iz ovog malog eksperimenta, ne treba se oslanjati samo na zamrznute cijene. One nikako nisu najpovoljnije što se nudi. Kao i uvijek planirajte kupovinu, pratite ponude i uvijek provjerite gdje možete dobiti najbolju vrijednost za svoj novac. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte, podijelite i pretplatite se za više savjeta o štednji i pametnoj kupovini. Vidimo se u sljedećoj epizodi.